Zagreb, dobro jutro. Ja sam Štefan Blažević, trener u fitness centru Anatolska centrala. Danas ćete sa mnom odraditi trening za noge. Krenut ćemo sa čučnjevima. Znači, čučanj je vježba koja vam aktivira kvadricepse, znači prednji dio natkoljenice i gluteuse. Napravit ćemo po 10 ponavljanja, dvije serije, pa tako ću, zato krenite sa mnom. Znači, stanete uspravno, negdje otprilike u širini kukova, širini ramena, kako vam odgovara. Prsti nogu trebaju ići lagano prema van, nemojte da vam noge stoje ravno ili prema unutra, znači prsti idu lagano prema van i kad se spuštamo dolje u čučanj, znači bitno je da koljena prate putanju prstiju. Evo, ja ću se okrenuti sada iz profila da me vidite. Znači, treba biti stisnuti trbušni mišići, morate biti uspravni, glava vam mora pratiti kralježnicu i krećemo. Znači, stanete širina kukova, koljena ne smiju prelaziti projekciju prstiju i krećemo. Znači, spuštamo se dolje koliko god duboko možete, što dublje to bolje. Napravit ćemo 10 ponavljanja. Znači, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Kod ove vježbe je bitno da ne padate prema naprijed, znači kad se spuštate da vam ramena ne idu preko koljena i da vam težina tijela ne pada na prste prema naprijed ili na pete. Znači, mora biti puno stopalo na podu. Idemo sada odraditi još jednu seriju. Stanemo u širini kukova, širina ramena. Prsti lagano prema vani, koljena prate prste i krećemo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Dobro. To su bili čučnjevi. Sljedeća vježba će biti na strunjači. Ova vježba je vježba za gluteuse i za stražnju ložu. Znači, legnemo na leđa. Stopala su na podu, koljena su savinuta, uprete rukama u pod, jednu nogu ispružite prema naprijed i napravit ćemo 10 ponavljanja na svaku nogu. I krećemo. 1, 2, bitno je da vam kukovi ne idu previsoko, nego da budete u nekoj ravnini sa koljenom. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Promijenimo noge. Noga je ispružena, druga noga je na podu. Krećemo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Znači, to je bio takozvani most na jednoj nozi. Sljedeća vježba će biti iskorak unazad. Znači, na svaku nogu ćemo napraviti po 10 ponavljanja. Znači, to je isto vježba za prednji dio natkoljenice, kvadriceps i za gluteus. Znači, krećemo.
Jedan. Dva. Tri. Četiri. Pet. Šest. Sedam. Osam. Devet. I deset. Bitno je kod ove vježbe da vam tijelo ne pada prema naprijed, nego da budete uspravni. Znači, stisnite trbušnjake, cijeli kor i onda imate stabilizaciju cijelog tijela. Idemo odraditi još drugu nogu. 10 ponavljanja. Znači, ne morate udarati koljenom u pod, dovoljno je centimetar, dva u pola. Krećemo. Jedan. Dva. Tri. Četiri. Pet. Šest. Sedam. Osam. Devet. I deset. Eto ga, to su bile današnje vježbe za noge. Vidimo se sutra. Doviđenja.